Nedavna smrt u Plitvicama je još jedan neriješen slučaj koji potresajući svjetlo na sigurnost u Hrvatskoj. Na kraju ću ti pokazati kako je tajanstvena smrt u Plitvicama povezana s neriješenim slučajem koji je potresao cijelu zemlju. Ja sam vaš današnji voditelj. Plitvice, jedno od najljepših mjesta na svijetu, poznato širom svijeta po svojim prekrasnim vodopadima i nedirnutim prirodnim ljepotama. Ali, uz sve to ljepoto, postoji i mračna strana. Smrt u Plitvicama je slučaj koji je potresao sve posjetioce i stanovnike. Što se doista dogodilo toga dana? Istražitelji su pronašli tijelo nedaleko od velikog vodopada, ali sve detalje oko toga kako je dođe do smrti su i dalje nepoznati. Policija je sproveo istragu, ali još uvijek nema odgovora na pitanje što se doista dogodilo. Postoje neke teorije koje govore o mogućem nesretnom slučaju, ali i o mogućem zločinu. Istražitelji su pronašli neke tragove koji upućuju na to da se radi o zločinu, ali još uvijek nema dovoljno dokaza da se potvrdi ova teorija. Kako je ova smrt povezana s neriješenim slučajem koji je potresao cijelu zemlju? Naime, postoji sličan slučaj koji se dogodio prije nekoliko godina, gdje je osoba također pronađena mrtva u prirodnom rezervatu. I u tom slučaju, nije bilo dovoljno dokaza da se potvrdi teorija o zločinu. Ova dva slučaja dijele neke sličnosti, poput mjesta gdje su pronađena tijela i okolnosti oko smrti. Istražitelji su počeli istraživati moguću vezu između ova dva slučaja, ali još uvijek nema dovoljno dokaza da se potvrdi ova teorija. Kako bi se moglo doći do rješenja ovog neriješenog slučaja? Jedan od ključnih faktora je potrebno sakupiti što više informacija i dokaza. Istražitelji moraju izvršiti detaljnu istragu i uzeti u obzir sve moguće teorije. Također, važno je i što više ljudi informirati o ovom slučaju, kao i potencijalnim svjedocima. Na kraju ću ti pokazati kako je tajanstvena smrt u Plitvicama povezana s neriješenim slučajem koji je potresao cijelu zemlju. I to je upravo otkriće da postoji još jedan sličan slučaj koji se dogodio prije nekoliko godina. Ova otkrića će sigurno potaći dalje istrage i potraživanje istine. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.